se u Kuterevu. Ovo je utočište za medvjede i ljude. Iza ove ograde se nalazi jedan medvedić, to je naš najmlađi medvedić, zove se Marko Kralj, ima godinu dana. Došao je ovdje prošle godine, nađen je kod Kraljevice, prilazio je kućama i ljudi su ga nažalost hranili i time primamili, a ujedno osudili na život koji nije prirodan, odnosno on više nije mogao se odvojiti od ljudi. On živi sa psom, pas mu je za sada jedini prijatelj. Mi se sa medvedićima ne igramo, dakle to nisu naši ljubimci s kojima bi se mi zabavljali, nego je pas taj koji onda je njemu društvo i živo biće nekako tako da zapravo ne samuje. Svi naši medvjedići su tu iz sličnog razloga, uglavnom su to priče da su u premalenoj dobi ostali bez matera, uglavnom ušli u medije i onda je odlučeno da dođu ovdje. Nažalost, jednom kad dođu ovdje njima povratka u prirodu nema. Zato što povezuju hranu sa čovjekom, nemaju više straha od ljudi i uvijek bi tražili hranu među ljudima, vraćali bi se u selo, tako kopali po smeću, što onda bi značilo samo da će prije ili kasnije biti odstreljeni. Ovdje oni uspiju preživjeti, tu prvu svoju nedaću premostiti, ali nažalost osuđeni su dalje na život ovako u žici. Ovdje iza mene je jedina ženka među našim velikim medvjedima. Ona se zove Bena Zvir. Ona i njezin brat Blago Zoo su došli iz Zagrebačkog zoološkog vrta. U Zagrebačkom zoološkom vrtu su tada 2007. imali medvjedicu sa mladima. Naši svi medvjedi su sterilizirani, kastrirani jer ne želimo raditi mladunčad u zatočeništvu. No međutim u Zagrebačkom zoološkom su imali mlade. Kad je došlo vrijeme da mater potjera mladunčad od sebe, to je otprilike kad su oni stari nepune 2 godine, nisu imali gdje sa njima. Nakon nekakvog vijećanja što će i vijeće s njima, čak i razmišljanja o uklanjanju, odlučeno je da dođu ovdje. Zoološki vrtovi imaju još slabije uvjete nego mi ovdje zapravo, jer je to beton. Ovo je ipak, ako ništa drugo, mjesto gdje oni prirodno žive. Dakle, oko sela također živi 7 medvjedica koje stalno borave. Medvjedici su inače teritorijalne, mužjaci su putnici, tako da se za njih točno zna gdje borave i gdje odgajaju svake 2 do 3 godine imaju mladunčad. Ona jede sada trenutno biljku koja se zove medvjeđa šapa. To je jedna od biljaka koje i mi beremo oko njihovih ograda, odnosno oko sela. Jako vole i maslačak, sad je baš doba kad maslačak rađa, odnosno cvijeta. Bagrem vole jesti, to su jučer dobili. Znači, osim što jedu ove nekakve uobičajene stvari kao suhi kukuruz, suhi kruh, različito voće i povrće, beremo im i različite bobice i različite trave u šumi i oko sela što vole i onda im to donosimo. I mi, a i seljani su se zapravo, djeca, školarci se uključuju u to i onda se ide i sa volonterima i bere se za medvjede. To je groblje medvjeda. Za neke buduće civilizacije kada budu otkopavali da naiđu na znakove poštivanja divljine. A ovdje ima i malih. Prošle godine smo jedno mladunče, 3 mjeseca, koje je krepalo od gladi, ostalo bez majke. Što se događa? Now we are feeding the bears with plants that we collected before, and this is dandelion, I think in English,
which is important, is trying to pull in all the enclosure, and on the bushes like this they have to search it, so they spend time. So we can go all around the enclosure with that. And they will spend time, and like this, it's like in the wild, they need to spend time, otherwise they get bored, and then they start to developing stereotypical behavior like walking right, left in the zoo. And we consider that if we want to take care of them, we try to avoid those behaviors of captivity. So this is rotten wood, and actually it's the wood is dead, but inside it's full of life. There is a lot of insects who are eating the wood, and this is really good for the bears because they will dig it and search. It will be like a game, and in the same time like searching food. So they will also spend time like this digging wood, rotten wood. It's okay? Careful, yeah. Yeah, I need to be strong a bit.